Igrači Petra Tomića u subotu će odigrati treću utakmicu pripremnog perioda nakon poraza u Slaven Belupa, a potom pobjede u Bijelom brdu slijedi mali slavonski derbi i susret sa drugom momčadi Osijeka. Dvoboj je na rasporedu podne, a mjesto odigravanja bit će Gradski vrt. Pred rukometašima Spačve novi je prvenstveni ispit, prva od tri za ostale i odgođene utakmice odigrat će se sutra u Dubrovniku, gdje vinkovačke rukometaše očekuje istoimeni domaćin. Dvoboj osmog kola paket 24 premijer lige mogao bi Spačvi donijeti drugu prvenstvenu pobjedu, koja bi značila i željeni ulazak u 2021. godinu. Početak ogleda je u 16 sati.